Kaže, prošao kroz staklo, dok ja pravim da jedem, osjeđaro. Ti bi prošao kroz ogledalo. E, neću ja proći nigdje, nego ću nastaviti ovdje i dalje da se borim. A di ćeš sad? Idem u pičku materno. A di ćeš sad? Evo, neću nigdje. Evo, idi u kuću, lezi lijepo u krevet. Evo, neću nigdje da legnem. Živ mi ti. Evo ću sjediti ovdje. Razumiješ, što je to što ti mene izi? To je to što ti vrdaš moje riječi, izluđuješ me. Ja sam ne znam di sam, a ti mi... ja moram da se objašnjavam tebi. Razumiješ? I ja sam kriv što i u radiju, bilo da započinjem bilo kakve polemike, o bilo čemu. Razumiješ? Hodam ovdje bljed ko krpa, čovječe. Bljed ko krpa od ja hodam namontiran od glave do pete. Hoćeš ići da jedam? Neću jesti ništa. A neću leći, jes ni ja, idem leći. Dođi leći.